Pozdrav ljudi, evo kako je ove godine malo promijenjen tjedan mozga i ja sam se pokušao prilagoditi. Unaprijed se ispričavam na užasno ružnom crtanju na kompjuteru. Evo ovako, moja tema za ovogodišnje predavanje je bila mikrobiom i strah. Prvo što je to uopće mikrobiom? Mikrobiom bi vam bile sve one bakterije koje žive u vašim crijevima. Znači, to je niz bakterija koje žive u vašim crijevima normalno zajedno s vama i one nam ne štete. To su one, tako reći, dobre bakterije koje vam pomažu pri probavi hranjivih tvari i koje zapravo mi još do kraja ni ne znamo što točno rade. Pokrenula su se u novije vrijeme neka istraživanja u kojima se govori da te bakterije djeluju na naš živčani sustav. Kako točno to se događa se ne zna, ali to su pokušali utvrditi kroz nekoliko pokusa. Pokusi su izgledali otprilike ovako. Znači, imali su jednog miša evo ga, to je naš miš koji je u svojem crijevu imao određen broj tih bakterija. To su normalni miševi kakve bi ih normalno nalazili u okolišu. S druge strane, napravili su u laboratoriju drugog miša. Napravili laboratoriju. Nije baš najbolji izraz, naime to su miševi koji su se normalno okotili u laboratoriju, ali njih su ili od rođenja držali u sterilnim uvjetima, da iz okoliša bakterije ne mogu ući u njihov organizam, kao jedna opcija, ili su im dali velike doze antibiotika kako bi ubili sve bakterije u njihovom organizmu. Nakon toga su i jedne i druge miševe naučili da kada zazvoni zvonce, evo neka ovo bude zvonce, će njih udariti struja. Znači i jednog i drugog miša bi nakon što zazvoni zvonce udarila struja. Nakon to su učinili zato da bi se miševi naučili, možda ste već čuli u školi za Pavlovljev refleks, da bi se miševi naučili da kada čuju zvuk zvona očekuju struju, da se u njihovom mozgu izazove strah. Nakon toga su odlučili maknuti taj udar struje, te su pustili miševe da oni se odviknu od ovoga da kad čuju zvono se trebaju bojati. To su ovi miševi koji imaju bakterije u svojim crijevima i uspjeli napraviti. Oni su se znači uspjeli riješiti tog straha, odnosno nakon što je nekoliko puta zazvonilo zvonce i kada nisu dobili strujni udar, oni su shvatili da se više ne moraju bojati. Druga stvar se dogodila sa ovom skupinom miševa. Oni su se jednostavno bili u nemogućnosti odviknuti od toga straha. Oni bi se zauvijek, ako tako mogu reći, bojali kad god bi čuli zvuk zvona. E sad, pitanje je zašto je to tako? Odgovor najvjerojatnije leži u mozgu miševa. Ja se ne crtam mozak miševa, nego crtam nešto što sliči na ljudski mozak. Ali to je samo da zapamtite da se radi o mozgu. Evo ovako. Znači, što se događa? U mozgu su istraživači uzeli jedan uzorak, i to uzorak medijalnog prefrontalnog korteksa, a taj korteks je u miševa odgovoran za strah. Oni su primijetili da miševi koji nisu imali bakterije u svome sustavu neke gene nemaju toliko izražene kao i drugi. Što to znači? U našem mozgu postoji molekula DNA koja se prepisuje i ona proizvodi različite proteine. To ste možda učili na nastavi biologije. Recimo da je ovo neka molekula DNA i iz nje nam nakon što se dogodi prepisivanje gena i prevođenje nastaju neki proteini. Recimo da je ovo neki protein. Ti proteini tada našem tijelu služe
kako bi ono moglo formirati normalne stanice. U našem tijelu postoje različite vrste stanica, koje što ste vjerojatno već naučili. Recimo da je ovo neka od njih, koje su bili potrebni znači gen koji se prepiše u protein i pomoću kojeg onda možemo sastaviti stanice, pa tako dalje, organe i sl. Kod ovih miševa se jedan tip glija stanica. Glija stanice su vam potporne stanice u mozgu, znači imamo neurone koji čine naše živce pomoću kojih razmišljamo. Imamo glija stanice koje možete zamisliti kao neku strukturu koja drži vaše neurone na mjestu. Oni nisu bili dobro razvijeni kod ovih miševa. Također, neki nastavci neurona pomoću kojih miševi stvaraju komunikaciju sa drugim neuronima i na taj način uče, nisu bili razvijeni kod ovih miševa koji nisu imali bakterije. Odnosno, kako sam rekao, znači to su ti, ovo bi recimo bio jedan neuron. Taj neuron kod normalnog miša stvara vezu sa nekim drugim neuronom. Ovo je pojednostavljeno rečeno i na taj način miš može učiti. Kod ovih miševa tih veza nije bilo. I taj miš koji nema bakterije u svom organizmu nije mogao naučiti kako se ne bojati. Odnosno, budući da su oni svi bili u strahu kada čuju zvono, ovaj miš nije mogao se odučiti od tog straha. Na koji način te bakterije iz crijeva djeluju na naš mozak? To je sad sljedeće pitanje. Odgovor ćemo pokušati potražiti u tome da pogledamo kako bi nam izgledao taj put bakterija iz crijeva do samoga mozga. Znači ovako, naš čovjek, recimo da je ovo naš mozak i da su ovo naša crijeva. Crijeva komuniciraju sa mozgom putem jednog živca, a taj živac se zove vagus. Znanstvenici su prvo mislili da se tu krije taj trik na koji način bakterije daju signale našem mozgu. No međutim, kada bi prerezali taj živac vagus, i dalje nije došlo do nekih promjena. Znači, dalje su bakterije mogle davati upute mozgu. Naravno, ne govorim na pokusima na ljudima jer se to ne radi, nego i dalje na pokusima na miševima. Samo je sličica čovjeka da vam bude lakše shvatiti. Dalje su razmišljali što ako se radi o našim stanicama imunološkog sustava. To su naši leukociti, limfociti, makrofagi i neke druge stanice o kojima ste možda učili na biologiji. Možda te bakterije koje mi imamo u crijevu zapravo na neki način narušavaju funkciju ovih naših stanica imunološkog sustava i onda one ne prenose dobro uputu ili jednostavno nisu dobro napravljene te zbog toga napadaju naš mozak, odnosno nisu dobro programirane. Međutim, pokazalo se da ni to najvjerojatnije nije odgovor jer su imunološke stanice bile slične i kod onih miševa koji imaju bakterije u utrobi, a i kod onih koje nemaju. Sada, što je odgovor? Kada su vadili krv miševima, primijetili su da u krvi miševa postoje neki biokemijski spojevi koji su bitni za signaliziranje u mozgu i da ti biokemijski spojevi nisu bili prisutni kod ovih miševa koji nemaju bakterije. Odnosno, zaključak je da najvjerojatnije bakterije proizvode te kemijske spojeve i da na taj način oni djeluju na mozak čovjeka. Naime, ono što znamo je da neurološki bolesnici s nekim bolestima imaju promijenjen mikrobiom, odnosno bakteriju u probavnom sustavu. Ono što ne znamo je li mozak djelovao na bakterije ili su bakterije djelovale na mozak. Odnosno ne znamo je li promijenjen mikrobiom uzrok bolesti ili
se radi o posljedici bolesti. Zato vas želim ohrabriti da ukoliko vas je ova tema zaintrigirala, ukoliko se želite baviti znanosti ili neuroznanosti, da nastavite svoje obrazovanje u smjeru prirodnih znanosti, da se uključite u znanost i da možda vi otkrijete odgovor na ova pitanja i da možda baš i budete ti koji će u potpunosti razumjeti naš mikrobiom koji je još uvijek velika nepoznanica. Hvala vam na sudjelovanju u tjednu mozga i nadam se da ćemo imati još prilika za slično druženje.